u Zaprešiću moguć razvoj nanotehnologije. Skupštine DVD-a Zaprešić i Ivanec. Maškare u Zaprešiću uz preštimance i prvi dječji fašnik. Delegacija Hrvatskog poluvodičkog klastera Semikro po drugi se puta sastala s predstavnicima grada Zaprešića i Visoke škole za poslovanje i upravljanje s pravom javnosti Baltazar Adam Krčelić u svezi nalaženja zemljišta za potrebu izgradnje Hrvatske poluvodičko-nanotehnološke tvornice. Ima nekoliko projekata, ovo je vjerojatno najveći. Vi bi željeli revitalizirati poluvodičku industriju u Hrvatskoj i mislimo da je jedan najbolji način da se krene, da se napravi na mala poluvodička tvornica koja će se baviti poluvodičima, nanotehnologijom sa novim materijalima. Zato ne treba puno investicije, radi se otprilike 50 milijuna eura. Tvornica će zapošljavati između 20 do 30 ljudi i moći će nuditi usluge cijeloj Europi. U bivšoj Jugoslaviji postojala su tri poluvodička centra, od čega jedan u Zagrebu, a sada je iznova potrebno stvoriti preduvjete za ponovo pokretanje. Izgrađeni resursi, kvalitetan školan, visoko obrazovani kadar u ovom poslovnom području i ukupni pravni okvir i regulativa koja bi mogla pomoći da se ova industrija kod nas razvije. Revitalizacija poluvodičke industrije i dolazak investitora značila bi i stvaranje uvjeta za zapošljavanje mladog i obrazovanog kadra koji je sada prisiljen svoje potencijale ostvarivati u inozemstvu. Ljudi koji su se školovali ovdje i preko 20 godina su prisiljeni patentirati pod tuđim imenima i pod imenima drugih institucija, zapravo ne pod imenom domicilnog fakulteta koji ih je poslao, nego pod imenom fakulteta koji im je omogućio takve uvjete. Tako da znači imamo apsurdnu situaciju da mi kao zemlja koja nije toliko visokotehnološki razvijena financiramo razvoj visokotehnoloških zemalja zato što patenti su potpisani iz laboratorija koje su im to patentiranje omogućile. Američkim partnerima Hrvatska je zanimljiva za ulaganje upravo zbog stručnog kadra i nižih cijena održavanja pogona. We think that this place is very interesting because it's also low cost. Right now we manufacture our products in the United States and it's very expensive. So we've been looking around the world for places where we can get low cost manufacturing skills as well as a place where there is a local supply of engineers, and we have both of those things here, so we're very interested. Ideja da se u okviru budućeg kampusa instalira ili napredna i mala tvornica nanotehnologije, to je ozbiljan put, ozbiljan posao. Pitanje jasno kreće od imovinsko-pravnog pa na kraju do same izgradnje. Ideja je dobra, ona se uklapa u ukupni koncept kampusa i kao takav mislim da ima šanse da uspije. Idu na poređene muke, razvoj idnih projekata, glavnog projekta, zemljište, građevinske dozvole. Vjerujem da ćemo za nekoliko mjeseci imati neke dobrih vijesti po tom pitanju. Ulica Ante Starčevića, poznata po autobusnom terminalu, dobiva produžetak. Područje je planirano kao mini poslovna zona između Petrekovićeve ulice i ulice Pavla Lončara. Za sada je u izgradnji infrastruktura za dolazak trgovačkog lanca Plodine, koju provodi komunalno poduzeće Zaprešić d.o.o. U gradskoj se upravi nadaju da će nova lokacija privući i druge investitore. To će biti izgradnja za sada prodajnog prostora Plodina. Grad je za to dobio 3 milijuna kuna komunalnog doprinosa i cijenimo da će to biti jedan dobar početak za ispunu cijelog toga prostora. Otvorit ćemo nekoliko novih radnih mjesta, ali bitno je tome da se radi nova prometnica u dužini cirka 300 metara koja će imati svu infrastrukturu u trupu ove prometnice, pa onda otvaramo mogućnosti drugim investitorima da ispunimo taj prostor. Dobrovoljno vatrogasno društvo Zaprešić održalo je godišnju skupštinu uz osvrt na prošlu te planove za tekuću godinu. DVD broj 95 članova koji su zabilježili uspjehe na 30 natjecanja za koja se nastavljaju aktivno pripremati. Ove godine DVD obilježava 110. obljetnicu djelovanja za što je planirana velika proslava. 1.10. planiramo napraviti svečanu proslavu i sjednicu
u sklopu Dana grada. I to bi bilo u subotu, a u nedjelju se planira u organizaciji vatrogasne zajednice grada Zaprešića 9. memorijal Bana Jelačića, najveće vatrogasno natjecanje u Hrvatskoj. DVD Zaprešić aktivno je sudjelovao u prošlogodišnjoj poplavi, intervencijama ispumpavanja vode. Također intervenirali su i prilikom požara trave, ističući da je od početka ove godine zabilježen manji broj takvih slučajeva. Mi smo ljudima zapravo pokušali sve ove godine reći da trebaju nazvati vatrogasce prije samog spaljivanja. I tu se naravno, ljudi su vidjeli da to može tako proći, to prolazi sada, znači požari su zato smanjeni u svakom slučaju. A pošto sad dolazi i takva sezona, mi pozivamo sve ljude da nam se jave, znači na broj javne vatrogasne postrojbe ili na broj DVD-a i mi ćemo dalje odraditi svoj dio, doći ćemo njima znači u osiguranje i to će biti onda u redu. Godišnju skupštinu održao je i DVD Ivanec. Ovo dobrovoljno vatrogasno društvo broji 51 člana, a onima koji dugi niz godina djeluju u društvu dodijeljene su povelje. 17 vatrogasaca ovog DVD-a sudjelovalo je u obrani Zaprešića u prošlogodišnjoj poplavi. DVD se najviše ponosi radom s mladima, te dobrom suradnjom s mještanima kroz preventivna djelovanja. Svaku godinu obilazimo mještane, nosimo letke, s njima razgovaramo, imamo pokazne vježbe da malo prezentiramo gašenje s aparatima. Ovu godinu upravo je u planu jedna pokazna vježba u mjesecu zaštite od požara da ljudima isto prikažemo, ne samo mi, nego sa susjednim društvom Bistra i sa javnom vatrogasnom postrojbom ćemo raditi jednu pokaznu vježbu. Članovi DVD-a nadaju se što skorijem početku izgradnje vatrogasnog doma. Ovogodišnji fašnik u Zaprešiću tradicionalno je započela fašnička udruga Preštimanci maskirnim špancirom po Zaprešićkoj tržnici. U poslijepodnevnim satima po prvi puta u Zaprešiću je održan i dječji fašnik. Uz prigodan program u organizaciji Blaža i DJ Mede, podjelu krafni te nastup klauna Blente, prvi zaprešički dječji fašnik ugodno je iznenadio brojnu djecu te sve okupljene. Nakon predstavljanja maski i zabavnog dijela programa, proglašene su i najbolje maske, te su im dodijeljene nagrade brojnih sponzora. Ove godine je stvarno uspjelo više što se nado, djeca su na maškerana. Dobro smo se zabavili, zahvaljujem sponzorima, to moram prvo reći jer bez sponzora i pogotovo turističke zajednice koja me je pratila u ovom projektu. Evo, napravili smo prvi puta i ja mislim da je odaziv bio super i zadovoljan sam. Završetak karnevalskih ludovanja i povratak svakodnevici obilježen je paljenjem fašnika u Saveznoj fašničkoj republici Jablanovec. Fašnička udruga Preštimanci zapalila je krpenog lutka koji simbolizira fašnika. Fašnik, u ime svih čobana i ovaca, stanovnika Jablanovca, proglašavamo te krivim. Za što je kriv fašnik ove godine? Ove godine, naravno, fašnik je kriv zato što naše jablanovečke ovce hodaju ko raspuštena banda po cijelom Jablanovcu, a i Zaprešiću i šire. U pepelu fašnika nestali su i svi grijesi počinjeni za trajanja karnevala. Nogometaši Intera poraženi su u 20. kolu prve hrvatske nogometne lige od momčadi Zagreba rezultatom 2-0. Pogotke za Zagrepčane postigao i Josip Jurendić u 19. i 71. minuti utakmice. Zaprešićani su imali nekoliko izglednih prilika za postizanje zgoditka, a najveće nije uspio realizirati Bernard Gulić u 34. i 66. minuti susreta. Mislim da kad to sve skupa sagledamo i ono malo peha što smo imali kod te 2-3 šanse, mislim da nemamo šta reći osim da čestitamo Zagrebu na pobjedi. Pobjeda je njihova zaslužena. Naša nekakva bolja igra u drugom poluvremenu nije donijela
ono što je trebalo, golove. Unatoč porazu, Zaprešićani su ostali na petom mjestu prvenstvene ljestvice. U 21. kolu igraju gostima protiv nogometaša Zagrebačke Lokomotive. Niti smo mi jači od Zagreba ili od Lokomotive samo zato što smo plasirani za 6-7 mjesta više, nego smo samo maksimalno iskoristili našu atmosferu, naše ono što smo imali. Nažalost, s ovim smo se to malo pokvarili, no nadam se da neće trajati kao što je se nastrajalo 5 kola. Kuglačice Graditelj Zaprešića pobijedile su u 14. kolu prve Hrvatske kuglačke lige za žene, ekipu Podravke iz Koprivnice rezultatom 7-1. Zaprešićanke su srušile 3361 čunj, 64 više od suparnica. Današnja utakmica je bila super, od prvog para kako smo krenuli, cure su super odigrale, rezultati su jako dobri. Kod njih smo bili u gostima, izgubili smo, tu smo im neki način uzvratili. Trenutno se nalaze na 6. mjestu prvenstvene ljestvice. U 15. kolu ugostit će ih ekipa Riječke Mlake. Oni su tu bili kod nas u gostima, izgubili smo, tako se nadam da ćemo ići tamo i da ćemo ih pobijediti. Oni su sad drugi na ljestvici, a nadamo se da ćemo ih pobijediti, tako da će sve biti super. Ovaj vikend nastupili su i Kuglači Zaprešića. U 16. kolu prve Hrvatske kuglačke lige igrali su protiv momčadi Rijeke, a utakmica je završila neodlučenim rezultatom 4-4 u poenima. Zaprešićani su srušili 3491 čunj, 43 više od suparnika. U 17. kolu gostit će momčad Radnika iz Velike Gorice. 8. ožujka u Gradskoj knjižnici Ante Kovačića u 13 sati bit će otvorena izložba ilustracija Margarete Peršić za slikovnicu Djevojčica iz cirkusa uz organiziranu radionicu za djecu na kojoj će se čitati, pričati, crtati i raspravljati. 12. ožujka u prostorijama župe Marije Kraljice Apostola od 15 do 18 sati održat će se dječji sajam, rasprodaja rabljene dječje odjeće, opreme i igračaka. Građani mogu kupiti, ali i prodavati navedeno, za što je potrebno rezervirati prodajno mjesto na broj 095 5237 497. 13. ožujka u 19 sati u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić koncert će održati Duo Korde.